A danas gledamo tu masovnu napad na Srbiju koja se digla, koja je ojačala, na predsjednika Vučića koji je simbol promjena, napretka, stabilne, jake Srbije. Ja sam svjedok i vremena prije nešto je Vučić postao predsjednik. I znam na koji način i gdje su bili Srpska nacionalna zajednica. Gdje je bila država Srbija na međunarodnoj sceni. I mogu da posvjedočim i danas gdje smo. I znam da je danas Srbija poštovana i uvažavana. Naravno da nekome ne može da bude komotno sve. Ali borite se da vama bude dobro. I kad vam skupa svima bude dobro pojedinačno. I osjetite to dobro. Onda je i Srbiji dobro. Ne očekujte samo da vam država da. Nego se borite za državu. Borite se za naše državne razloge. Jer ti razlozi su ono što nas okuplja i što je garancija naše slobode i našeg opstanka. Ako toga nema, nećemo uspjeti. Nećemo uspjeti ostati stabilni. Okupimo se oko ideje koja se zove Srbija kao država i Republika Srpska kao država. U vremenu u kome je svijet u velikom haosu, vri svijet koji je previran, svijet koji će se definisati u vremenu koji dolazi. Samo ako budemo jedinstveni, čvrsti, budemo zajedno, imali jaku Srbiju, srpski narod i Republiku Srpsku, moći ćemo da budemo dio rješenja. Ako budemo podijeljeni, mali, ako budemo međusobno posvađani i ako ne budemo vjerovali ono što je sveto svima, to su naše države, onda ćemo biti ponovo lak plijen i niko ne može da je isključi da ćemo ponovo neke kolone i ponovo ćemo ovako se okupljati zbog nekih novih datuma. U ime toga podržimo jedinstvo. To je jedino što nam ostaje. Srbi iz Krajina su jedan dio ostao u Republici Srpskoj, značajan broj ovdje u Srbiji. Oni su našli, snašli se, hvala Srbiji, bilo i onih i Srba iz Republike Srpska, pogotovo iz Bosne i Hercegovine, koji su ovdje u Srbiji, ali mi smo jedinstven prostor, neko nas drugi dijeli. Mi smo jedinstven prostor u kome su, kojima Srbi žive, na kojima postoje Srbija i Republika Srpska. Ako neko ima pravo i ako smo mi Srbi prihvatili da nakon građanskih ratova, nastalih nakon raspada Jugoslavije, imamo pravo da slavimo Srbiju i Republiku Srpsku, jednako kao što oni slave svoje države i Sloveniju i Hrvatsku i Federaciju, zašto se onda ljutite ako mi obilježavamo naše datume? Mi ne želimo da ovo bude protiv bilo koga. Mi želimo da svi, i drugi i drugčiji, i manji i veći, budu zajedno s nama. Nama treba sloboda, treba nam razvoj, treba nam okupljanje. Ne treba nam unutrašnja nestabilnost. I zato vjerujem u politiku predsjednika Vučića. I dio sam podrške u ime Republike Srpske, tako i policije u Srbiji. Mene i mene kao predsjednika Republike i naš narod i u Republici Srpskoj, a i ono što je malo ostalo i bilo gdje izvan Republike Srpske, isključivo interesuje snažna i moćna Srbija. Bez snažne i moćne Srbije mi smo u jadnoj poziciji. Zato niko nema pravo da osporava snagu Srbije. Ovaj veličanstven skup pomen je naravno našem stradanju, ali i našem životu. I dokaz onome da nisu uspjeli, ni one 41. u Sanskom mostu, ni bilo gdje, ni u Prebilovcima, ni 4 godine u Jasenovcu, ni u Kragujevcu, ni u Sremskoj Mitrovici, bilo gdje, u mnogim inim selima širom Srbije, širom Republike Srpske. Mi smo život. Idemo dalje. Nikad ne trebamo zaboraviti stradanje, ali moramo se boriti za naše danas i naše sutra. Hvala svima koji vjeruju u Srbiju i Republiku Srpsku. Hvala za snagu koju nam dajete. Jer danas, koje god izabrano ime srpskog naroda, mora da računa na pritiske i teške odluke i teško vrijeme. Nećemo da se jadam. Ali ja mogu da razumijem kroz što prolazi Aleksandar Vučić, kao što vjerujem što i on zna, kroz što ja prolazim. Ali to je naš izbor. Mogli smo da budemo nešto drugo u životu, ali ne bi imali ovaj ponos koji imamo u sebi, a to je da vodimo
Srbiju i Republiku Srpsku i da su oni snažniji i jači i da niko i nikada i neće dovesti u pitanje. Živela Srbija! Živela Republika Srpska! Živeo srpski narod!